Ostokonština dobiva sve veće gospodarsko značenje krajem 19. i početkom 20. stoljeća, a poseban značaj dobiva gradnjom željezničke pruge 1886. godine. Željeznička pruga uvjetovala je gospodarski razvoj, a posebno je pridonijela otvaranju ugljenokopa. Prvotna eksploatacija ugljena krajem 19. stoljeća temeljila se na iscrpljujućem fizičkom radu koji je davao slabe rezultate, a rudarske nesreće bile su česte. Kada su vlasnici rudnika postala braća Schweikert, 1923. godine pozvali su u Konjšćinu rudarskog inženjera Jana van Loona, porijeklom Belgijanca, da u konjšćinske ugljenokope uvede mehanizaciju i poduzme mjere zaštite pri radu. Došavši u Konjšćinu, mjesto pitome ljepote, kako je sam napisao, prvo je počeo s obrazovanjem mladića u rukovanju minsko-eksplozivnim sredstvima koje su se počela upotrebljavati u eksploataciji ugljena. Upravo obrazovanje za upotrebu eksploziva u rudnicima početak je strukovnog obrazovanja u Konjšćini. To obrazovanje stalno se proširivalo. U 30. godina u Konjšćini počelo djelovati odjeljenje rudarske škole. Od 1946. godine škola je radila pod nazivom Rudarsko-industrijska škola Konjšćina, a u njezinu sastavu bio je i đački dom. Škola je bila smještena u barakama kraj dvorca Peščeno. 1953. godine rudarska škola skupa s đačkim domom preseljena je u Poznanovec. 1947. godine, dakle pred 60 godina, uz već postojeću rudarsko-industrijsku školu, započela je s radom škola učenika u privredi mješovite struke pri direkciji konjšćinskih ugljenokopa. A te godine pohađala su je 24 učenika. Pod tim nazivom škola je djelovala do 1954. godine. Naime, 16.2.1954. godine Odjel za prosvjetu Kotara Zlatar donosi odluku o preimenovanju u školu učenika u privredi metalske i elektrotehničke struke. Škola je djelovala u barakama u Peščenom, u prostorima neprimjerenim za rad i učenje. U školskoj spomenici je zapisano da učionica sama po sebi više djeluje kao zatvorska nego školska prostorija. Prvi ravnatelj bio je Pavao Šimunić, a nakon njega upraviteljem je bio imenovan Marko Guberina, koji je školu pokušao opremiti suvremenim nastavnim sredstvima. Nastavna sredstva najčešće su izrađivali učenici tijekom praktične nastave. Nakon iseljenja osnovne škole, školske godine 1961-62 iz školske zgrade u Donjoj Konjšćini, koja je bila sagrađena 1840. godine donacijom biskupa Haulika, u prostorije useljava škola učenika u privredi, napuštajući trošne i zapuštene prostore u Peščenom. Upravitelj škole te godine bio Ivan Novak, koji je u školskoj spomenici zapisao da sada u primjerenijim prostornim uvjetima školu polaze 452 učenika, ali da školu treba kadrovski ekipirati. Do 1958-59. školske godine škola je imala mali broj učenika, jer je osnovno obrazovanje prolazilo transformaciju od četverogodišnjeg obrazovanja u obavezno osmogodišnje obrazovanje. Krajem 50. godina 20. stoljeća završena je transformacija osnovnog obrazovanja, te se velik broj učenika koji je završio 8. razred upisuje u srednju školu. Potreban novi prostor škola dobiva u bivšoj zgradi osnovne škole, jer osnovna škola preseljava 1961-62. godine u novo izgrađenu školsku zgradu u naselju Konjšćina. S
stara zgrada osnovne škole bila je pretjesna za obrazovanje 452 učenika, koliko ih je bilo upisano te godine. U vrlo tjesnim prostornim uvjetima škola djeluje do 1967. godine, kada prosvjetna inspekcija utvrđuje da prostorni uvjeti ne zadovoljavaju. Da bi škola nastavila raditi, mještani Konjšćine i tadašnji zaposlenici škole podižu u dvorištu drvene barake u kojima je od školske godine 1967-68. izvođena nastava u donekle primjerenijim prostornim uvjetima. Najveće zasluge za nastavak rada škole i podizanje baraka imao je tadašnji direktor gospodin Božo Ivek. Krajem 60. godina prišlo se gradnji nove školske zgrade za potrebe srednjoškolskog obrazovanja u Konjšćini. Lokacija je određena uz osnovnu školu, u blizini željezničke postaje, jer se pretpostavljalo da će velik broj učenika u školu putovati vlakom. Zgrada je završena i useljena školske godine 1975-76. Od tada broj učenika, odjeljenja i zaposlenih stalno raste, jer škola djeluje u funkcionalnim prostornim uvjetima i suvremeno je opremljena. Ne samo Nijagare, ne samo hidroelektrana, nego i druge termoelektrane, uglavnom ugljeno, a evo i vi ste ovdje u neposrednoj blizini imali jednu elektranu koju sam ja posjetio 1957. kao student. Školske godine 1979-80. u školu su bila upisana 773 učenika u Konjšćini, te 179 učenika u područnim odjeljenjima u Zlataru, ukupno 952 učenika.
Treba reći da je formiranje područnih odjeljenja u Zlataru bio rezultat tadašnjeg ustrojstva srednjeg školstva, prema kojem se upis u pripremni stupanj vršio na teritorijalnom principu. U 1996. godine od područnih odjeljenja u Zlataru formirana je samostalna srednja škola Zlatar, a u Konjšćini se u posljednjih 10 godina obrazuje oko 500 učenika za elektrotehnička, strojarska i trgovačko-komercijalna zanimanja. Osim odgojno-obrazovnog rada, u školi se provode mnogobrojne izvannastavne aktivnosti, posebno športske, jer je 1980. godine izgrađena športska dvorana koja povezuje osnovnu i srednju školu u jedinstvenu cjelinu. Čitav školski kompleks veoma je lijep i funkcionalan. Osim odgoja i obrazovanja koje se odvija tijekom godine, školski prostori su mjesto kulturnog, umjetničkog i sportskog djelovanja. Ovu izložbu organizirali smo povodom mjeseca borbe protiv alkoholizma, nikotinizma i druge ovisnosti. Consider it a challenge before the...